Dom zdravlja Tomislavgrad jedina je javno zdravstvena ustanova na području općine Tomislavgrad koja ima vrlo bogatu tradiciju. Utemeljena je 1954. godine, a Skupština Herceg-Bosanske županije je 1998. godine preuzela osnivačka vlasnička prava. Ova zdravstvena ustanova, pored raznih zdravstvenih usluga, ima i centar za mentalno zdravlje i centar za fizikalnu rehabilitaciju, te službu za laboratorijsku dijagnostiku i radiološku dijagnostiku. Evo, znači, Dom zdravlja Tomislavgrad je utemeljen 1954. godine. Nekakvu vlasnička prava, odnosno Skupština Herceg-Bosanske županije je preuzela osnivačka vlasnička prava nad Domom zdravlja Tomislavgrad odlukom lipnja 1998. godine. Dom zdravlja je zdravstvena ustanova koja pruža primarnu zdravstvenu zaštitu i specijalističku konzilijarnu zdravstvenu zaštitu, te temeljni nositelj zdravstvene zaštite na primarnoj razini i kao takav je dužan osigurati ostvarenje načela sukladno zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Kad bi govorio o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, znači tu nam spada pedijatrija, ginekologija, radiologija spada u specijalističko konzilijarnu. Ono što recimo razlikuje Dom zdravlja Tomislavgrad od ostale domove zdravlja je da mi imamo i centar za mentalno zdravlje i centar za fizikalnu rehabilitaciju. Evo, to su dva centra koja su vrlo opsežna, koji pružaju veliki broj usluga i koja su jako značajna u lokalnoj zajednici za očuvanje kvalitete i sigurnosti zdravlja našeg pućanstva. I ono što nas razlikuje od drugih je i da imamo službu za laboratorijsku dijagnostiku i službu za radiološku dijagnostiku. Dom zdravlja broji do 118 uposlenih djelatnika te nudi pripravnički staž s ciljem omogućavanja mladima stjecanje kvalitetnog radnog iskustva kako bi jednog dana bili konkurentni na tržištu. Mi smo, znači, zadnjih ovih godina negdje od 113 do 118 uposlenih u Domu zdravlja, s tim da kroz cijeli ovaj period, znači, pružamo mogućnost zdravstvenim djelatnicima koji završavaju neku od zdravstvenih škola da ovdje odrade pripravnički staž i stalno pratim ove programe Zavoda za zapošljavanje, da li kroz ove projekte Moj prvi posao, zapošljavanje žena i tako dalje. Znači, nekako pružamo mogućnost da bi ti ljudi stekli radno iskustvo kroz tih godinu dana i na taj način ih primamo u Dom zdravlja. Znamo da Zavod za zapošljavanje nam tu financijski pomaže kroz poreze i doprinose, ali naravno sve drugo, plaća ostaje na Domu zdravlja, ali mislimo da svim tim mladim ljudima trebamo omogućiti da oni steknu radno iskustvo da bi sutra bili konkurentni na tržištu. Zato se taj broj nama razlikuje od nekakvih 113 do 118 uposlenih. I trenutno imamo, znači, dva liječnika na specijalizaciji, to je naša doktorica Antonela Bagarić, koju željno iščekujemo kao specijalista ginekologije da bi meni pomogla u ovom dijelu službe za ginekologiju i opstetriciju, i naša doktorica Ružica Perić koja je na specijalizaciji iz oftalmologije. Kvalitetna oprema je bitna, ali ključni faktor su ljudski resursi, naglašava doktorica Živković, a osnovni cilj uprave i svakog njezinog pojedinca je adekvatno zbrinjavanje stanovnika. Prije nego što bi uopće govorili o projektima i o nekakvim investicijama, ulaganja u nekretnine, u opremu, ovdje naglasila u stvari važnost ljudskih resursa. Znači, kada mi govorimo o uslugama koje pruža Dom zdravlja i šta to on radi, nekakav ključni cilj mene kao ravnatelja, mojih najužih suradnika, ono što mi volimo reći uprave, ali i svakog pojedinog djelatnika u ovom Domu zdravlja, znači svatko je od nas zaslužan za cjelokupno funkcioniranje ove zdravstvene ustanove, je najbolja mogućnost zbrinjavanja stanovnika općine Tomislavgrad. Naravno, u okviru postojećih ovih zakonskih propisa uz primjenu dostignuća medicinske prakse i znanosti, ali opet sve u okviru raspoloživih, naravno, ovih financijskih sredstava. Ja kad sam došla, odnosno kad sam imenovana za ravnatelja Doma zdravlja, meni je nekakav kratkoročni cilj bio da postignu bar nekakvu financijsku stabilnost. Jer ako smo zadovoljili taj cilj, možemo onda govoriti o nekakvoj općoj stabilnosti zdravstvene ustanove i naravno stalnim rastom kvalitete zdravstvene usluge.
A znamo da u stvari kvaliteta zdravstvene usluge se temelji na znanju i vještini ljudi koji je pružaju i sa onom opremom kvalitetnom i koju one opremu imaju u svome radu. I da u stvari kvaliteta cijele zdravstvene ustanove počiva na tome. Doktorica Živković osvrnula se na investicijska ulaganja u nekretnine i opremu od lipnja 2019. godine. U nastavku možete pogledati što se to radilo u Domu zdravlja u posljednjih nekoliko godina. A ništa ne bi bilo moguće bez investitora i donatora koji su pomogli ovu zdravstvenu ustanovu. Ako krenemo sa nekakvim prikazom investicijskih ulaganja u nekretnine i opremu što se tiče u Domu zdravlja Tomislavgrad, ja ću se ovdje referirati na nekakav period od mog dolaska, znači to je negdje od 6. mjeseca 2019. godine, gdje smo započeli, odnosno neke projekte započeli, a neke završavali koje je već započeo tad pokojni ravnatelj Ivan Bagarić. Znači, vrlo značajan projekt koji je završen 2020. godine je rekonstrukcija prostora službe za zdravstvenu zaštitu djece, predškolske djece i mladih i Centra za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. To je projekt u koji je uloženo oko 200.000 maraka tada, financiran od strane općine Tomislavgrad, Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Herceg-Bosanske šume i osnovne škole Framija Čujić-Bukovica koji su organizirali nekakve akcije i donatorske večeri da bi skupili određeni iznos novca. Znači, nakon toga 2021. krenulo se i u rekonstrukciju, adaptaciju prostora stomatološke službe Doma zdravlja u Tomislavgradu, gdje je isto uloženo oko 100.000 maraka. To je projekt koji je financiran od Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i kroz taj projekt smo nabavili jednu novu stomatološku stolicu koja je opet financirana od našeg Zavoda za zdravstveno osiguranje. Svi smo svjedoci pandemije koronavirusa koja je krenula 2020. 2021. Ja je, ajmo reći, nekim dijeloma ne bi voljela ni spomenuti, ali opet smo kroz tu borbu sa pandemijom odradili digitalizaciju RTG službe, gdje je uloženo isto preko 100.000 maraka, koja je financirana od Središnjeg državnog ureda za Hrvate. I tu moram istaknuti samo inicijativnu udrugu naših iseljenika, koji su tad pod nazivom Pomoć za Dom zdravlja Tomislavgradu u dijaspori, skupili značajan iznos novca koji je onda uložen tad u nabavu sve moguće opreme u borbi protiv koronavirusa i digitalizaciju, znači RTG službe. Kroz 2020. godinu smo mi odradili, ja bih rekla, značajan projekt za nas kao Dom zdravlja, to je bila informatizacija Doma zdravlja i centralizacija, recimo, cijelog Doma zdravlja. Vidimo da su sad sve nekakve informacije, naplate, blagajne nalaze, znači, na jednome mjestu i to smo odradili nekakvom, ajmo reći, dali svojim sredstvima, ali opet kažem to uz potporu općine Tomislavgrad koja svaki mjesec subvencira Dom zdravlja Tomislavgrad, subvencira službu za hitnu medicinu i onda mi imamo ipak određen iznos sredstava na raspolaganju. Što se tiče tih daljnjih projekata, mi smo odradili i opremanje administrativnih službi Doma zdravlja koji su bili u prilično lošem stanju, nabavljen je aparat, ultrazvučnu službu za zdravstvenu zaštitu žena, ali tu u stvari opet moram naglasiti dosta tih projekata, odnosno opreme koje je uloženo u Dom zdravlja su i donacije. Kada govorimo o tom ultrazvučnom aparatu službe za zdravstvenu zaštitu žena, to je donacija gospodina Mije Matića, koja je izuzetno značajna. To je ultrazvuk koji košta negdje oko 80.000 maraka. Znamo da je gospodin Mio nama donirao i vozilo za prijevoz pacijenata na dijalizu Tomislavgrad Livno, koji tri puta tjedno prijeđe veliki broj kilometara. Što se tiče samih tih donacija, ja bih tu naglasila i donaciju Zavičajnog društva za Velim, Vodoskog, Grupa Prevent. Znači, sve su to, ja opet vjerujem, ljudi koji su prepoznali rad Doma zdravlja i kvalitetu koju mi pružamo i koju se trudimo pružati našim sugrađanima i da su proizašle sve te donacije iz tog nekakvog, ajmo reći, pozitivnog iskustva koje oni imaju sa Domom zdravlja i naravno i ovim putem bi im zahvalila.
Mi smo u 2022. godini nabavili preko Vlade Federacije Bosne i Hercegovine putem Federalnog ministarstva zdravstva i UNDP-a RTG aparat, digitalni RTG aparat u službu za radiološku dijagnostiku i mobilni ultrazvučni uređaj koji je u službi za internu medicinu, a kasnije smo od Vlade Federacije dobili i mobilni RTG aparat koji nam je u funkciji. Kroz tih 2021. 2022. godinu smo imali još dosta opreme koja je kupljena za potrebe određenih službi u domu zdravlja, ali evo kad sam ja to nekako sve sumirala, u te dvije godine je uloženo ukupno negdje oko 685.000 maraka. E sad, kad idemo dalje, pa govorimo 2022. i 2023. godina, investicijska ulaganja koja su bila u ove dvije godine su prešla 1.400.000 maraka, znači duplo od ovih dvije godine koje su bile prethodne. Zbilja moram naglasiti da je Dom zdravlja Tomislavgrad možda jedan od rijetkih koji na jedan način, ako govorimo od financijskima, podršku općine Tomislavgrad i trenutno našeg načelnika Ivana Buntića, ali nije stvar samo naravno u financijskoj podršci, nego u svim ovim projektima i preventivnim projektima koji načelnik podržava i bilo koji od tih projekata da smo mi njemu predložili, on je prihvatio. Svjedoci smo raznih edukacija koje provodimo u Domu zdravlja, od našeg simpozija gdje uvijek imamo podršku općine Tomislavgrad. Ako bi dalje govorili o investicijama koje su bile u 2023. godini, tu naravno moramo istaknuti ove projekte izgradnje parkinga, uključujući znači ovaj naš, što mi kažemo, južni dio koji je pretvoren u zelenu površinu. Sredstva za izgradnju parkinga su znači od strane općine Tomislavgrad, Vlade Herceg-Bosanske županije, Ministarstvo regionalnog razvoja Republike Hrvatske i tu je uloženo preko 650.000 maraka. Daljnji značajan projekt koji je svima nama i djelatnicima Doma zdravlja i svim našim osiguranicima jako značajan projekt rekonstrukcije i adaptacije prostora službe za obiteljsku medicinu s nabavom potrebne medicinske opreme, računalne opreme i naravno novoga namještaja i taj projekt je preko 500.000 maraka. Mi smo u 2023. godini također od Vlade Herceg-Bosanske županije primili značajan iznos novca za investicijska ulaganja gdje smo opremili službu za internu medicinu, centar za fizikalnu rehabilitaciju, nabavljena su dva nova aparata u službi za laboratorijsku dijagnostiku, nabave klima uređaja. Ja kad sam kao ravnatelj došla ovdje, možda smo imali dvije klime uređaja, sad ih već imamo preko 20 i svjesni smo da je jednostavno klimatske promjene takve i da je to nešto što će nam biti potrebno, a bilo nam je nezamislivo. Također smo nabavili ultrazvučni aparat novi u službu za laboratorijsku dijagnostiku, odnosno u službu za radiološku dijagnostiku, nabava digitalne oglasne ploče, nabavili smo u službu za zdravstvenu zaštitu žena novu ginekološku stolicu jer je ona bila iz davnih vremena i prilično izgledala. Ali ovo je sad stvarno za na što sam ja jako i ponosna jer sam djelatnik te službe, da imamo adekvatnu i ginekološku stolicu i vrlo značajan ultrazvučni aparat na kojem radimo. Nabavili smo softversku evidenciju radnog vremena. Tu su još razna mala ulaganja koja smo odradili kroz ovih proteklih dvije godine. Dom zdravlja Tomislavgrad zavidno je opremljen i moderniziran, ali idejnih projekata i ciljeva nikada dosta. Trenutno je velika potreba za novim mamografom i ortopanom. U tijeku je i projekt o adaptaciji i rekonstrukciji laboratorijske dijagnostike, a u planu je i rekonstrukcija krovišta.
Ja sam zadovoljna što se tiče trenutne situacije koja je u domu zdravlja, ali ja uvijek mislim da može bolje i da treba bolje, da jednostavno ne možemo stati i da stalno trebamo raditi i gledati koje su to nekakve nove ideje i šta mi to možemo pripomoći našim osiguranicima, pučanstvu općine Tomislavgrad. Ono što bi mi u budućnosti sad planirali, ja se nadam i skoro, bi bila nabava novoga mamografa. Ono što nam treba je i nabava ortopana. Znači, imamo službu za stomatologiju koja nam radi izvrsno. Imamo 6 stomatologa, imamo jednoga specijalistu. Dosta dobro opremljenu službu. Materijal s kojima oni rade je jedan od boljih, mislim čak ono da i nekakve privatne ordinacije ne rade sa tako kvalitetnim materijalom, i ono što bi nam zaokupilo tu nekakvu cjelinu bi bila nabava i ortopana. Jedan projekt koji smo mi u stvari već i započeli je malo i adaptacija i rekonstrukcija laboratorijske dijagnostike. Znači, ono kao što sam već i rekla, kupili smo 2 nova aparata, ali mi smo sad njih izmjestili u jedne renovirane prostorije gdje su njima uvjeti rada onako puno jednostavniji, lakši i prihvatljiviji, i naravno sam taj prostor gdje pacijenti dolaze za uzorkovanje krvi. Nabavili smo sad 2 profesionalne stolice za vađenje krvi. Evo, to je nešto što nam je još u tijeku, trebamo završiti taj dio službe i nekako ujediniti sa obiteljskom medicinom da onako dobijemo kao jednu kompletnu cjelinu. Ono što bi ja još radila, evo i ovo što smo nedavno bili na ovom svečanom potpisivanju u Mostaru, rekonstrukcija krovišta doma zdravlja, to je jedan vrlo veliki posao koji nas čeka. Taj projekt bi koštao preko 1 milijun maraka sa rekonstrukcijom krovišta, i tu bi izradili jednu konferencijsku dvoranu u sklopu doma zdravlja. I naravno, ja bi onda tu opet nastavila dalje, možda nekakva solarna elektrana koja bi nam onda pomogla što se tiče potreba električne energije samoga doma zdravlja. Dalje izmjena svjetla da ide sve u zaštitu, odnosno štednju električne energije. Činjenica je da medicina brzo napreduje. A da bi zdravstveni djelatnici bili u korak s vremenom, Dom zdravlja Tomislavgrad im omogućuje kontinuiranu edukaciju. Proteklih ovih godina, odnosno evo u mom mandatu koji je jedan prošao i sad drugi na početku, da je u stvari svim našim djelatnicima, to je ono kad govorimo o kvaliteti zdravstvene usluge koja se pruža u Domu zdravlja Tomislavgrad, omogućena kontinuirana edukacija, nabava znači kvalitetne medicinske opreme, nabava lijekova, nabava medicinskog materijala, što sam već spomenula, u samoj stomatologiji, znači gdje se radi sa kvalitetnim materijalima, a to je u stvari bit zdravstvene ustanove. Možemo mi graditi i parkinge i raditi prostore, ali znači naglasak mora biti na ljudskim resursima, mora biti na ljudima koji čine ovu zdravstvenu ustanovu i koji rade u Domu zdravlja Tomislavgrad. Znači, što god da mi ovdje radimo ili koji god da posao radimo, u stvari pojedinac ne može biti nositelj toga svega. Ja mogu kao ravnatelj zdravstvene ustanove predstavljati, to je moja dužnost, ali naravno iza svega toga stoji cijeli tim ljudi koji sa mnom radi, od mojih najužih suradnika, voditelja projekta, pomoćnika ravnatelja, glavne sestre, pravne službe, službe za računovodstvo. Znači, svake službe, kada govorimo o medicinskom dijelu, koja opet ima i svoga voditelja, jer svaka služba mora imati svog voditelja da bi na jedan način organizirao rad te službe. Znači, svaki ovdje djelatnik u domu zdravlja, svaki pojedinac je zaslužan da ovaj dom zdravlja izgleda ovako kako izgleda. Ono na što smo mi stvarno ponosni i na što smo prepoznati sigurno u okruženju, u pružanju kvalitetne zdravstvene skrbi svojim osiguranicima. Ovdje nama dolaze jako puno iz cijele županije što se tiče pacijenata, ili dolaze po nekakve usluge kada govorimo o liječničkim pregledima. Znači, mi smo dom zdravlja, znači, koja pruža sistematske preglede, koja daje uvjerenje za sva ona liječnička uvjerenja koja su potrebna, odnosno liječnički pregledi za vozački, za posao, za nošenje oružja itd. U principu sve to mogu obaviti u jednome danu.
Kada govorimo o pacijentima o preoperativnoj obradi, što moraju obaviti da bi otišli na operativni zahvat, znači moraju napraviti operativnu obradu, oni u Domu zdravlja Tomislavgrad mogu obaviti u jednome danu, što je izuzetno rijetko. Znači da pokrivamo i da imamo sve te službe kada govorimo o primarnoj zdravstvenoj zaštiti i specijalističko-konzilijarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ali opet da bi mi svojim osiguranicima, odnosno svojim pacijentima osigurali kvalitetniju zdravstvenu skrb, mi one specijaliste koje nemamo u domu zdravlja nam dolaze kao vanjski suradnici. I na taj način smo približili uslugu svojim pacijentima i opet poboljšali kvalitetu zdravstvene skrbi. Ono što smo mi postigli od početka 2023. godine su i ove laboratorijske usluge u domu zdravlja, znači gdje mi osim primarne pružamo i sekundarnu i tercijarnu zdravstvenu uslugu što se tiče te službe i uspjeli smo, znači, ugovorom sa Zavodom za zdravstveno osiguranje pokriti da oni te usluge više ne plaćaju. Znači, tu se radi o laboratorijskoj dijagnostici i naravno ovim specijalistima koji nam dolaze iz županijske bolnice Livno, ortoped, kardiolog i tako dalje. Znači, na taj način smo približili i osigurali kvalitetnu zdravstvenu skrb. Kontinuirano jednostavno radimo na edukaciji zdravstvenih djelatnika. Bili oni liječnici, medicinske sestre, tehničari, znači mi smo kroz organizaciju sa Hrvatskim zavodom za hitnu medicinu, Hrvatskog sestrinskog društva, organiziramo simpozije, organiziramo kontinuirano edukaciju izvan bolničke hitne medicine, jer znači to je opet posebna služba koja mora pružiti hitnu medicinsku pomoć, intervenirati u vrlo kratkom vremenskom periodu. A da bi sve oni to postigli, znali, znači medicina stalno napreduje i oni moraju biti stalno educirani, stalno u koraku sa vremenom. Prevencija je ključna za očuvanje zdravlja. Stoga ova zdravstvena ustanova aktivno radi na preventivnom programu poput prevencije oralnog zdravlja za djecu, prevencije vida, hipertenzije, a aktivno se radi na kvalitetnom pružanju zdravstvene skrbi starijim ljudima i poboljšanju uvjeta rada djelatnicima. Dom zdravlja kao primarna zdravstvena zaštita bi trebao prvenstveno pružati prevenciju, a onda kurativu. Nažalost, to vrlo često bude u drugačijem odnosu nego što bi trebao biti. Ali evo, mi se stvarno trudimo i pokušavamo provoditi razne preventivne programe u općini Tomislavgrad. Naravno, opet sve to u podršku općine Tomislavgrad i načelnika Ivana Buntića. Provodimo preventivne programe oralnog zdravlja, znači djece koji se upisuju prve razrede osnovne škole, znači da bi radili na prevenciji oralnog zdravlja i ono zdrav osmijeh i znači naše djelatnice stomatološke službe odlaze i u dječje vrtiće i u škole, drže edukacije i predavanja. Zatim imamo programe prevencije vida, pregledaj, pogledaj, pregledaj, što radimo i u suradnji sa Federalnim zavodom za javno zdravstvo. Svjedoci smo našeg vrlo značajnog programa Pazi na svoje srce, gdje se radilo o prevenciji, kontroli, poboljšanju liječenja hipertenzije. Naš značajan projekt koji provodimo u suradnji sa općinom je i zdravstvena skrb u starijim ljudima u zajednici, gdje naše patronažne sestre odlaze do starijih ljudi. U stvari, jednostavno znamo da je pučanstvo sve starije, kada naša funkcionalnost opada, da su sve češće kronične bolesti. Znači, one su na raspolaganju, ti mobilni timovi svaki tjedan posjećuju jedan od udaljenih područja općine Tomislavgrad, jer znamo da smo prostorno vrlo široki. U stvari, i ono što bih još naglasila, znači da nekako poboljšavamo kvalitetu zdravstvenih usluga našim pacijentima, poboljšavamo uvjete rada našim djelatnicima, na nekakav način se poboljšavaju i ta osobna primanja. Znamo da je svima nama bitno i koliko je naš mjesečna primanja. Evo, kad bi usporedili nekakav ugovor, znači mi kao Dom zdravlja se prvenstveno financiramo iz ugovora sa Zavodom za zdravstveno osiguranje.
Kad sam ja tu došla 2019. godine, taj ugovor je bio na nekih 2 milijuna i 788 tisuća maraka, a on je sad na 4 milijuna i 408 tisuća maraka. Znači, što je zbilja veliki porast. Evo, svjedoci smo sad i nedavnog potpisivanja novog kolektivnog ugovora za djelatnike zdravstvenih i nezdravstvenih djelatnika u zdravstvu, gdje je povišica od 8,6%, čini mi se, sa novim plaćama. U kvalitetnom kontinuiranom djelovanju zdravstvene ustanove Dom zdravlja Tomislavgrad kao podrška aktivno sudjeluju općina Tomislavgrad i vlada Herceg-Bosanske županije. Ja bih se ponovno vratila na 2019. godinu kad ja dolazim, odnosno kad sam imenovana za ravnatelja Doma zdravlja Tomislavgrad, kad je financijska situacija u Domu zdravlja bila prilično nezahvalna. Mi smo i tad imali podršku načelnika općine Tomislavgrad, odnosno koji je tad bio gospodin Ivan Vukadin, a sadašnji premijer Herceg-Bosanske županije. Znači, mi smo već tad imali jednu korektnu suradnju i podršku i u financijskom dijelu, naravno, u kojem je općina tad mogla financijski pomoći i uvijek smo se mogli obratiti. Sad je situacija naravno puno bolja i financijska podrška koju mi dobivamo od strane općine Tomislavgrad, ali naravno sad nam se sve to proširilo i na podršku Herceg-Bosanske županije, jer u stvari, kao što smo na samom početku rekli, osnivač Doma zdravlja je Herceg-Bosanska županija. Ja bih možda za kraj rekla da je, evo, nekakva misija Doma zdravlja Tomislavgrad zaštititi, očuvati i unaprijediti zdravlje pučanstva kroz dijagnostiku, liječenje i rehabilitaciju, te stjecanje znanja i navika o zdravim načinima života. Ja kao ravnatelj i sigurna sam svi djelatnici Doma zdravlja uz podršku i općine i županije da ćemo nastaviti raditi u ovom kontinuitetu koji smo mi započeli zadnjih par godina, mada to neće biti jednostavno pratiti i nastaviti tim tempom, a ja osobno kao ravnatelj i moji najuži suradnici koji mi ovim putem zahvaljujem, jer bez te podrške i suradnje ljudi s kojima ja surađujem, naravno da ne bih mogli, ne bi to bilo tako, ćemo nastaviti biti i dalje prepoznatljivi u pružanju zdravstvene zaštite u samom okruženju naše županije, ali sam sigurna i puno šire. Dom zdravlja i općina Tomislavgrad na obostrano zadovoljstvo njeguju kvalitetnu suradnju. A pored subvencioniranja mnogih infrastrukturnih projekata, općina Tomislavgrad svaki mjesec subvencionira Dom zdravlja i službu za hitnu medicinu. Pa evo, suradnja Doma zdravlja i općine Tomislavgrad je višestruka. Iako je to županijska institucija, mi jako dobru suradnju imamo i sudjelujemo zajednički na puno projekata, kao što je sufinanciranje hitne pomoći. Također, od prije 3 godine smo pokrenuli projekat mobilne kućne pomoći za naše starije osobe, jer kao što uvijek naglasavam da je općina Tomislavgrad prostorno ogromna općina i tako da ima udaljeni područja, je vrlo važno da imamo takav jedan tim hitne pomoći kojega financira općina Tomislavgrad, koji obilazi starije nemoćne osobe. Također, jedan od projekata koji smo počeli prošle godine, to je za naše prvašiće pregled njihovih zubi. Također, od infrastrukturnih projekata mi sudjelujemo skoro u svim projektima. Tako smo prošle godine sudjelovali u izgradnji parkinga, sjevernog dijela parkinga Doma zdravlja. Također, ove godine smo onaj južni dio parkinga dio sufinancirali. Uglavnom, ta je suradnja obostrana, jer općini Tomislavgrad, svim njenim žiteljima je vrlo važno da imamo jednu takvu instituciju kao što je naš Dom zdravlja na čelu sa ravnateljicom Ivankom Živković, jer je vrlo važno da ljudi u Tomislavgradu dobiju adekvatnu zdravstvenu skrb, jer kao što znate, županijska bolnica Olivne je udaljena, evo, od našeg Doma zdravlja 40 km, sveučilišna klinička bolnica Mostar je udaljena 80 km i vrlo je važno i za hitne slučajeve ili sve ostalo dobiju tu adekvatnu skrb i ako treba da idu dalje. Tako da, evo, jedan Dom zdravlja na ponos svih nas Duvnjaka i šire. Možete imati građevine i sve ostalo i oprema ako nemate ljudi, i jedan možda najvažniji je taj ljudski resurs
kojega mi imamo i koga još nam treba ljudi u domu zdravlja. Mi se nadamo kroz daljnje mjere koje ćemo u suradnji s domom zdravlja, kroz oblike sufinanciranja, da ćemo zadržati i dobiti nove liječnike u našem domu zdravlja, te na taj način osigurati stabilnost toga doma zdravlja i što bolja skrb našim dunjacima. Ja sam jako zadovoljan u kojem to smjeru ide i kao što može vidjeti svaki dan bilo koji pacijent da je došao u dom zdravlja, je li to vanjsko uređenje, unutarnje uređenje, pojedini odjeli, znači tu se stalno radi, tu se stalno ulaže. Evo, mislim da idući projekat zamjena dijela krovišta i daljnje utopljavanje, znači konstantno se radi, konstantno se ulaže i evo, prati to i taj, kažem, građevinski dio, ali nadam se i pratimo ovaj stručni dio da zadržimo naše liječnike tu. Glavni i ključni cilj Doma zdravlja Tomislavgrad je najbolje moguće zbrinjavanje stanovnika u skladu s postojećim zakonskim propisima uz primjenu dostignuća medicinske znanosti i prakse u okviru raspoloživih financijskih sredstava. Stručnošću i ljubažnošću djelatnici čine sve da ovaj dom zdravlja bude dom građana u kojemu će se svi dobro osjećati i dobiti kvalitetnu zdravstvenu zaštitu.